Dobar večer, ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne. U idućim minutama gledajte. Nacionalna i vjerska netrpeljivost u središnjoj Bosni. U mjesnoj zajednici Rostovo hrvatski povratnici postavili križ u svoje dvorište, a susjedi Bošnjaci podignuli pobunu. Sjećanje na ratnog ministra obrane Republike Hrvatske Gojka Šuška. U Širokom Brijegu zapaljene svijeće kod spomenika koji nosi njegovo ime. Svjetski je dan slobode medija. Bosna i Hercegovina nazadovala za 17 mjesta od prethodne godine. Zbog praznika i blagdana ovoga tjedna velike gužve na granicama. Naša ekipa izvještava zbijače. U novotravničkom selu Rostovu posljednjih dana traju pritisci na Hrvate povratnike nakon što se oglasio lokalni islamski vjerski službenik tvrdeći da bošnjačkom stanovništvu smeta što je u jednom privatnom dvorištu hrvatske obitelji postavljen križ te hrvatska zastava. Jučer su čak neformalne skupine putem društvenih mreža najavile kako bi mogle ukloniti križ i hrvatski stijeg, no na licu mjesta je bila policija i novinarske ekipe, te se ništa nije dogodilo. Mjesto Dahovo, mjesna zajednica Rostovo, općina Novi Travnik. U njemu su do rata živjeli isključivo Hrvati, braneći taj dio Rostova, izginuli i protjerani. Posljednjih godina pojedinci obnavljaju svoje kuće i sami održavaju makadamski put, imaju potporu raseljenih sumještana. Prije nekoliko dana u svomu je dvorištu Bono Vranješ postavio križ od inoksa u namjeri ispisati na ploči ime svoga ubijenog brata i ostale petorice hrvatskih ubijenih branitelja. Međutim, u Rostovu se podigla velika galama. Pojedini Bošnjaci za danas su bili najavili i rušenje križa. Danas se to nije dogodilo. Program je ispao ovdje što smo mi križ poginuli za poginule naše ovdje u Dahovu. I oni su došli ovdje, došao je predsjednik mjesne zajednice i došao je vođa. I tu su rekli da će srušiti taj križ. I mi smo, i onda sa jučer nas pozvali do nas sastanak oko škole, mi smo otišli, bila nas trojica, ja, Bono Vranješ i Drago Vranješ. Mi smo dolje došli, bila njih 50, počeli su oni na nas, vika što to radite, što vam to treba. Ja sam im rekao, ljudi, ne pravimo vi u vašem selu, mi pravimo u svom selu. Ovdje ima kilometar i kilometar i dalje ima važične linije do crkve. Evo, možete snimiti, vidjeti sve, šta, kako, eto. Čitavo su vrijeme ovdje su koristili zemlju. Moju zemlju imam ja, zemlje i što je mojih strica, ima 200 duluma. A pogotovo što ima Vranješa, kuća i ostali ljudi, čitavo su vrijeme koristili i što se to nešto plati, dadne, to je minimalno. Niste pravili problem? Nismo pravili problem, evo nikome nismo rekli ništa. Kome je smeta, mi smo faktički zadnje selo, nema više dalje puta. I samo imaju rvatske livade. I koristili se, bili smo svi dobri, ali ovo što je se desilo, ovo je stvarno sramota. Bili su najavili da će doći danas rušiti. Pa, jesu vam to potvrdili i sinoć na sastanku? Jesu, sinoć smo mi otišli dol među njih. Došli smo na sastanak pri školu i rekli ste niste poželjni. Čak su govorili svakakve riječi, ali ja ne zamjerim, neki pojedinci. Bilo je ljudi korektni, šutli su, ali mi ne odustajemo od svoga. Nismo mi to, nas trojica sami, mi smo svi, znači svi mi daju potporu, svi su suglasni, svi su onaj potpise svoje stavili za da je to naša imovina, da je to naša djedovina, pradjedovina. I to ne vidim razlog koji je mržnja ta neka prema nama, mi ne mrzimo njih. U svemu ćemo ih podržati, ne smeta mi ni bilo koje njihovo obilježje. Mi smo željeli čuti i mišljenje efendije Benjamina Duvnjaka. Međutim, telefon mu je isključen, ostavili smo i glasovnu poruku da nam treba i njegov komentar ovoga slučaja, nije se javio. Nije se efendija javio dok smo bili na Rostovu. Bili smo uporni pa smo ga zvali kad smo se spuštali prema Novom Travniku. Javio se i rekao, citiramo,
Križ nećemo rušiti, ali mi to smatramo provokacijom i vidjet ćemo što ćemo učiniti. Na upit zašto je to provokacija odgovorio je Efendija Duvnjak. Hrvati imaju na groblju spomenik svojim poginulim i križ u selu je provokacija. Vezu je prekinuo, pa mi smo postavili još jedno potpitanje. Zar je uistinu Hrvatima i živim i mrtvima mjesto samo na groblju? A nemile scene jučer i u Gacku. Dogodio se napad na imovinu povratničke obitelji, prilikom čega je korišteno i vatreno oružje. Ozlijeđenih nije bilo, a cijeli događaj prijavljen je policiji. Riječ je obitelji Krvavac koja živi u Mostaru, a povremeno dolazi u svoju vikendicu na Gračanici, selo pokraj Gacka. Pred kamere nisu htjeli, no kažu kako nikada nisu imali problema, posebice sa susjedima. Ipak događaj ih je uznemirio, kao i sve mještane. Povratnik Amir Sarić osuđuje ovakav čin, no smatra kako nema mjesta za paniku. Ja sam ovdje povratio se prije 12 godina. Što se tiče lokalnih vlasti srpskim, nemam ni jednu lošu riječ. Nijedan ozbiljan Srbin ovo nije uradio. Ni pošten Srbin. Nijedan. Što se tiče opštine Gacko. Sad može se desiti da je on poslat spala sa Romanije da dođe da bi zastrašio povratnike u Gacko. Meni nikad niko u Gacku nije rekao potamo se. Ovdje policija radi profesionalno svoj posao. Ja to poznajem, dakle ja to znam od 90. godine pa na ovam. Dakle, ovdje nikakvu dramu ne treba praviti. Ni... Pucanje na imovinu povratnika oštro je osudio i prvi čovjek općine. Ističe kako će poduzeti sve mjere da se počinitelj pronađe. Želim da živimo, da radimo kako treba i kako valja i da se ovakva djela zaista osude i da se što prije pronađe onaj koji je ovo učinio. Obitelj Krvavac, ali i ostale mještane obišli su i predstavnici Federalnog ministarstva raseljenih i izbjeglica. Mi ćemo sve uraditi što je u našoj moći da ljudima pokažemo da mogu računati na ministarstvo, da će ministarstvo tu biti za njih, da mogu računati na našu pomoć i na našu bilo koju podršku koja im bude bila potrebna. Na mjestu događaja obavljen je i očevid, a više informacija znati će se nakon što policija i tužiteljstvo obave svoj dio posla. Vlasti u Bosni i Hercegovini su prije nekoliko dana, na posljednji dan zadanog roka, usuglasile set reformi koje bi tek trebalo provesti, a za koje će BiH dobiti 2 milijarde eura pomoći Europske unije. Radi se o reformama iz područja vladavine prava, gospodarskog rasta, digitalne ekonomije te zelenih politika. Ambiciozan plan reformi vlasti u BiH trebaju provesti do 2027. godine uz obilnu financijsku pomoć iz Europske unije. Međutim, ništa od planirane 2 milijarde eura neće doći u BiH ako se reforme ne budu provodile. Očekivanja su velika na području vladavine prava te uspostavljanja demokratskih standarda te mnogih drugih područja. Ali isto tako, jedan veoma značajan segment u kojem je Bosna i Hercegovina zapravo tek na početku, rekla bih, i to je ona dio koji se tiče i zelene agende, istovremeno tiče se i digitalne ekonomije, tako da je riječ zapravo o jednom obuhvatnom paketu. U ad hoc povjerenstvu koje je usuglasilo 97% potrebnih reformi, između ostalih sjedila je predsjedateljica vijeća ministara, entitetski premijeri, ministri financija te predsjednici županijskih vlada. No kao i obično kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, dogovore su išli teško uz međusobne optužbe za blokadu, odnosno oduzimanje entitetskih nadležnosti. Gledano iz dokumenata koji su javno dostupni i koje je objavilo vijeće ministara, mislim da je do ovoga kašnjenja došlo zbog toga što se samo poštivala ustavna struktura Bosne i Hercegovine, odnosno taj mehanizam koordinacije na putu Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Taj glas za tezanja dolazio iz Republike Srpske, da je bilo određenih zamjerki koje su se ticali vezano za prenos nadležnosti. Zatim isto tako bio i onaj dio koji je govorio
o korišćenju entitetskog veta u prilikom izbora sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, to su one naše stare boljke. S obzirom na složenu strukturu države, BiH ima i složen mehanizam koordinacije na putu ka Evropskoj uniji. A koliko je stvari teško dogovoriti u BiH, potvrđuje i činjenica da 3% reformi nije usklađeno s preporukama Unije. Politički predstavnici iz Republike Srpske bili nezadovoljni time što se, ispunjavajući te neke reforme, narušavala ustavna struktura Bosne i Hercegovine i kršio Dejtonski mirovni sporazum. I zbog toga su od 100 traženih tih reformskih procesa je ispunjeno 97 i to je vrlo dobar rezultat. BiH u iduće 3 godine može profitirati u snažnijem rastu gospodarstva, dobiti funkcionalnije institucije te stvoriti bolje uvjete za osiguranje održive zelene energije i kvalitete u IT sektoru. Međutim, cijelu priču treba uzeti s velikom zadrškom jer je ovaj primjer pokazao kako vrlo lako može doći do zatezanja dogovora. Razgovori s Domovinskim pokretom su stalni, kontinuirani i intenzivni, poručio je predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković, koji je nazočio svečanom obilježavanju Dana grada Vukovara. Istaknuo je kako još nije faza da se javno govori o detaljima, te da će timovima prije finaliziranja dogovora biti potrebno još nekoliko dana. On je propustio imenovati Danijela Markića na puni mandat, kako smo mu predložili prije 2 mjeseca, nakon što smo mi pristali na njegov prijedlog da se general Tihomir Kundić imenuje za načelnika glavnog stožera Hrvatske vojske. Mi smo predložili gospodina Markića, koji je na tom poslu već 2 mandata. On to nije htio. Sad smo u fazi da kao tehnička vlada ni ne možemo mu dati puni mandat, nego VD. I to je to. Mi smo stalno unutar Ustava, on je taj koji grubo kršio Ustav, temeljna načela našeg ustavnog poretka i ovdje nema što drugo. Nije on toliko, pretpostavljam, dekoncentriran da bi dopustio da se ostaje bez čelne osobe. U Srbiji je obilježena 1. godišnjica masovnog ubojstva u beogradskoj školi Vladislav Ribnikar. Podsjetimo, 13-godišnji učenik ove škole pištoljem je ubio 9 svojih školskih kolega i školskog zaštitara. Maloljetni ubojica, koji po zakonu u vrijeme počinjenog djela nije bio kazneno odgovoran, smješten je pod posebni nadzor, a protiv njegovih oca i majke vodi se kazneni postupak. Pozivam da potpišete peticiju da se 3. i 4. maj proglase danom sećanja na žrtve svih masovnih ubistava koja je negde pokrenuta. Upravo zbog 3. i 4. maja zaista 2 tužna dana u istoriji Srbije. I vrlo nam je važno da dostojanstveno danas odamo poštu svim žrtvama i sutra u Maloj Duboni i Orašju. Mi sada ne projektujemo taj centar, mi ga osmišljavamo i deo tog procesa, najvažniji deo je možda to što ćemo organizovati međunarodni arhitektonski konkurs. Naš zadatak je u stvari da stvorimo okvir i smernice, program tog konkursa. Važna pitanja koja nam stoje jeste zašto nam se ovo desilo i kako nam se desila ova tragedija. Da li su postojali neki propusti u radu nekih institucija zbog kojih se sve ovo desilo kako se desilo? Da li je bilo nekih propuštenih prilika da se reaguje na drugačiji način zbog tog reagovanja bi možda i ceo tok ovog događaja bio drugačiji i ne bi možda danas pričali o 1. godišnjici. Turska je od danas obustavila sav izvoz i uvoz s Izraelom, priopćilo je Tursko ministarstvo trgovine. Kao razlog su naveli pogoršanje humanitarne tragedije na palestinskim teritorijima. Turska će strogo i odlučno provoditi ove nove mjere, sve dok izraelska vlada ne omogući neometan i dostatan protok humanitarne pomoći u Gazu, stoji u priopćenju Turskog ministarstva trgovine.
Izraelski ministar vanjskih poslova Izrael Katz rekao je kako je turski predsjednik Recep Erdogan prekršio sporazume između Izraela i Turske, blokirajući izraelski uvoz i izvoz u lukama. Šef izraelske diplomacije rekao je da želi stvoriti alternative trgovini s Turskom, fokusirajući se na lokalnu proizvodnju i uvoz iz drugih zemalja. Kao odgovor na rat u Gazi, rastući bijes među turskim stanovništvom protiv održavanja trgovinskih odnosa s Izraelom, Turska je početkom travnja ograničila izvoz u Izrael mnogih roba, uključujući proizvode od čelika, željeza i aluminija. Vraćamo se domaćim vijestima. U povodu godišnjice smrti ratnog ministra obrane Republike Hrvatske Gojka Šuška, danas u Širokom Brijegu zapaljene svijeće pored spomenika na trgu koji nosi njegovo ime. Kao ratni ministar dao je nemjerljiv doprinos stvaranju države Hrvatske. Umro je u Zagrebu na današnji dan 1998. godine. Mi smo i previše dali i za ovaj Brijeg, i za Hercegovinu, i na oltar domovine Hrvatske, da bi se sad mogli opustiti. Iako je bio bez ikakvog formalnog vojnog obrazovanja, slovio je za jednog od najuspješnijih ministara obrane. Sjedinjene Američke Države i ministar obrane William Perry Hrvatsku su smatrali ključnim saveznikom za područje bivše Jugoslavije za okončanje rata. I čovjek koji je dao sebe za svoj narod, i to možemo reći, jedan zaista čovjek kojima povijest će pisati, kao što je rekao ministar William Perry, nakon njegove smrti predsjednika Tuđmana tek će cijeniti djelo koje su činili. Vidjelo se već 90. godina, 91. godine, da je neminovno da će rat iz Republike Hrvatske preseliti u Bosnu i Hercegovinu. Posebno se to vidjelo padom Vukovara i Škabrnje 18. studenog 91. godine. Tada smo ubrzano i još brže intenzivirali pripreme za obranu, naoružavanje i opremanje za ono što slijedi. U cijeloj toj priči predsjedan je bio pokojni ministar. Rođenin Širokobriježanin do kraja je bio odan svojoj rodnoj grudi. Ostavio je neizbrisiv trag u povijesti hrvatskog naroda diljem Republike Hrvatske i BiH. Vjerovatno nikada nećemo se složiti nas tri naroda u Bosni i Hercegovini vezano za ratna događanja u procesu 1991. do 1995. I svaki ima pravo na svoju istinu. Hrvatski narod zna što je istina. Hrvati u Bosni i Hercegovini, Hrvati u Hrvatskoj sigurno će učiniti sve da prenesu istinu onako kako je mi vidimo, kako smo je mi doživjeli, ne osporavajući nikome drugom da oni doživljavaju i prikazuju svoju istinu onako kako oni vide. Pokojni Gojko, naših korijena ovdje, Širokobriježanin, stamen čovjek, čovjek od malo riječi, a velikih djela. Kad smo u pitanju mi Hrvati u Bosni i Hercegovini, Hrvatsko vijeće obrane, pokojnom Gojku jedna velika zahvala za sve ono što je učinio za nas. A koliki je trag ostavio najbolje pokazuje da je prije svega bio roditelj i čovjek koji je na svoju obitelj prenio ljubav prema domovini. Nekad ćeš sigurno malo posustati i možda čak i posumnjati. To je sve ljudski jer svi imamo povremene slabosti. Ali ipak pokušaj, nije sramota pasti. Sramota je ne pokušati se dignuti. Sretan ti ovaj veliki dan, tata. A obljetnica zaustavljanja JNA tenkova u Pologu i ove godine obilježit će se prigodnim programom. 33. obljetnica bit će obilježena utorak 7. svibnja. To je svakako datum koji je okupio cijeli hrvatski narod u Hercegovini i svi su jednostavno tu rekli ne takvoj politici i da se mi ne plašimo te njihove želje za tog ogromnog. Svjesni smo bili da tenkovi nisu, da nije to što su oni govorili nekakva vježba, da je to posle toga slijediti razne njihove planove i operacije protiv interesa hrvatskog naroda i nažalost neke stvari su se dogodile i dogodile se svakako i žrtve i zbog tih žrtava moramo
da obilježavati te događaje i datume, jer ne smemo zaboraviti. Iz Hrvatskog narodnog kazališta Mostar reagirali su na izjavu predsjednika Mostarskog gradskog vijeća Salima Marića izrečenu na posljednjoj sjednici. Tada je razmatrano izvješće o radu pravobraniteljstva grada Mostara za 2023. godinu. U okviru izvješća razmatrana je i tužba koju je gradski pravobranitelj Almir Mujkanović pokrenuo protiv ove kazališne kuće. Unatoč naredbi o neprovođenju istrage, grad Mostar, kojeg zastupa zastupnik po zakonu, gradski pravobranitelj Almir Mujkanović, 21. lipnja 2023. godine Općinskom sudu u Mostaru podnosi tužbu protiv Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. U okviru tužbe pravobranitelj Mujkanović predlaže sudu da donese privremenu mjeru osiguranja kojom će tuženom zabraniti daljnji nastavak građevinskih radova na izgradnji zgrade HNK Mostar, kako navodi, sve u roku od 24 sata i pod prijetnjom prinudnog izvršenja. Općinski sud Mostar odbio je privremenu mjeru osiguranja svojim rješenjem od 11. rujna 2023. godine i obvezao grad Mostar na plaćanje troškova sudskog postupka. Nakon toga pravobranitelj Mujkanović ulaže žalbu Županijskom sudu u Mostaru. Rješenjem od 18. listopada 2023. godine Županijski sud odbija žalbu kao neosnovanu. Dakle, Županijski je sud potvrdio prvostupanjsku odluku Općinskog suda u Mostaru, te je iz naprijed navedenog jasno da se izgradnja zgrade obavlja na temelju valjane građevinske dokumentacije. Svjetski je dan slobode medija. Reporteri bez granica, međunarodna nevladina organizacija koja se bori za slobodu medija, objavila je svoju listu indeksa medijskih sloboda za ovu godinu. Bosna i Hercegovina je nazadovala za 17 mjesta od prošle godine. Simbolično, na Čapinskom trgu slobode o Svjetskom danu slobode medija razgovarali smo s dugogodišnjim novinarom Dušanom Musom. Ističe kako su mediji u Bosni i Hercegovini tek formalno slobodni. A u stvarnosti oni to nisu iz više razloga, ne samo onih razloga koji se obično podrazumijevaju kao pritisak, kao neka vrsta, rekao bih, lobiranja da nešto se ne objavi i tako dalje, već imate i pritiske tipa materijalnog položaja, to je najbitnije. I to ne samo materijalnog položaja u kojem su mediji, nego materijalnog položaja samih novinara. 24% novinara u Bosni i Hercegovini ima plaće manje od 1000 maraka, a tek 2% primaju plaće koje su u visini sindikalne potrošačke košarice. Novinari i drugi medijski uposlenici nalaze se na 345. mjestu po visini primanja, što govori o jako lošem ekonomskom položaju novinara. A novinar koji nije ekonomski i socijalno zaštićen, teško da može biti profesionalan i svoje radne zadatke obavljati u skladu sa kodeksom novinarske etike. Uz ekonomsku nestabilnost, medijski djelatnici se svakodnevno susreću i s brojnim pritiscima te prijetnjama. Stoga novinari traže nultu toleranciju na nasilje i prijetnje. Otprilike mi imamo negdje 1,3, 1,4 nasrtaja na medijske slobode sedmično. U ovoj zadnjoj godini samo se možda struktura promijenila. Imamo fizičke nasrtaje, imamo prijetnje u online sferi i naravno imamo ove prijetnje klasične sigurnosne naravi koje sve više dobijaju na ozbiljnosti. Novinar Igor Božović i sam je tijekom svoje karijere bio izložen brojnim prijetnjama. Igrom slučaja sinoć je pretučen, no kako kaže, ne zbog novinarstva, nego razmirica u vezi njegove brige o psima lutalicama. I to je, kaže Božović, novinarstvo, briga o drugima. Ja sam radosan što me nisu tukli zbog, znači, posljednjih pola godine dobivam redovno prijetnje zbog novinarstva, zbog svojih kolumni, zbog svojih reportaža na BH radiju. Meni je drago da me nisu napali zbog toga, nego su me napali zbog pasa lutalica. Ja ne dam, a i zakoni to kažu u Bosni i Hercegovini, ne dam da se napadaju životinje i ja ću ih braniti. Evo, postao sam jedan od onih koji su dobili degenek braneći životinju.
ali i ljude, jer u našoj zemlji sve je više onih kojima smeta istinito istraživačko novinarstvo. A o tome najviše govori izvještaj koji se svake godine objavljuje na Međunarodni dan slobode medija. On prikazuje kako se naša zemlja nalazi na 81. mjestu na listi indeksa novinarske slobode, što je 17 mjesta niže u odnosu na prošlu godinu. Primjetan je veliki broj turista u BiH, ali i onih koji su iskoristili nekoliko neradnih dana kako bi posjetili rodne krajeve. Stoga je povećana i gužva na graničnim prijelazima. Zbijače izvještava naš Marko Zeljko. Na kraju travnja se na pojedinim graničnim prijelazima poput Gradiške čekalo i do sat vremena. Pravoslavni Vaskrs uz tri neradna dana te mnoštvo onih koji su prvosvibenjske praznike iskoristili za dolazak u BiH. Danas na graničnom prijelazu Bijača registarske oznake mnogih država. Samo tranzit. Srbiju, jeste. Jeste. Bili na odmoru? Bili smo malo u Mostaru, Sarajevo, juče, bili malo do Splita, provozali se i tako. Posjetili smo Mostar prije tri dana, svidjelo nam se pa se vraćamo na prenoćište još jednom u taj grad. Dolazite iz smjera Hrvatske? Da, jer smo na odmoru u Hrvatskoj. Idemo do Međugorja pa se opet vraćamo u Hrvatsku. Na BH cestama je ovih dana posebno puno motociklista iz raznih država koji su došli turistički, te stoga njima idu posebna upozorenja jer su ceste na mnogim mjestima i mokre, vremenski uvjeti se mijenjaju kao što vidite iz sata u sat, izmjenjuju se niže i više temperature, kiša i sunce, tako da treba pripaziti kako bi svi sretno stigli na svoje odredišta. Jesu li bile gužve na granicama? Evo vidimo da danas ovdje i nisu veliki. Ovdje je super. Baš bi voleo da ima neka traka specijalno za motore. Da. Na granici je bila gužva i po Mostaru, išla sam u Mostar, isto je bila gužva po cestama. Sad pri povratku nije, baš smo komentirali kao hoće li biti gužva, neće, i evo dobro je, brzo smo prošli. Djelatnici granične policije kažu kako je najveći prometni val na ovom prijelazu bio 1. svibnja, ali ne toliki kao na sjeveru države. A ovoga petka, iako dan prije vikenda, manje kolone teku bez većih zastoja, no prometni čepovi se mogu stvoriti na mjestima radova. Mi imamo brojne radove koji također formiraju kolone zbog pojačane frekvencije vozila. U ovom slučaju možemo izdvojiti par nekih dionica magistralnih puteva kao što su Ključanski most, Dobropolje, Miljevina, Jablanica, Potoci, ulaz u Sarajevo na tranzitu od Bistrika prema Vracama. A u toku dana smo imali i više prijava saobraćajnih nezgoda gdje su se također brzo formirale duge kolone zbog pojačane frekvencije vozila. Gužve na graničnim prijelazima veće probleme prave u naseljenim mjestima poput Metkovića i okolice, poput Gradiške, no ovdje na Bijači nije to slučaj, a danas i popodne čak i nema toliko automobila koji ulaze ili izlaze iz Bosne i Hercegovine, no inače problemi s graničnim prijelazima i naseljenim mjestima će biti manji kada se završe autocestovni pravci s obje strane granice. Na tome tragu je informacija kako Hrvatska počinje gradnju novog graničnog prijelaza kod Bosanske Gradiške, koji bi omogućio brži protok prometa koji se od Mosta na Savi spaja na autocestu prema Banja Luci. Orašje će ovoga vikenda biti pravo odredište za zaljubljenike u motociklizam. U tom gradu danas su službeno otvoreni 32. međunarodni motosusreti koji će trajati do 5. svibnja. Bajkeri iz regije i više europskih zemalja svake godine u sve većem broju vraćaju se na motosusrete u Orašju zbog, kako kažu, vrhunske organizacije, programa i gostoprimstva organizatora. Domaćini su predobri ljudi, gostoprimstvo, općenito ne samo kluba nego i mjesta. Kad negdje si rado viđen gost, uvijek se vraćaš. Ja sam upoznao neke ljudi baš ovog kluba i onda su me povabili da dolazim vamo i tako da vidim, da sam vidio da je to baš pravo. Ovo su moji najdraži gosti, Osijek i Slovenija. Hvala vam svima koji ste došli i svi nam dođite. Sretnim prijatelje, pošto živim vani, jel? Tako da sretnem ovdje prijatelje i iz Austrije, i iz Italije, i iz Njemačke, i odavde naravno iz Bosne i Hercegovine, i iz drugih dijelova bivše Jugoslavije.
Zato mi je ova motorijada nekako najcentralnija, ajmo reći tako da. Oraška motorijada svrstava se među najznačajnije i najdugovječnije manifestacije u gradu, a program je ove godine još sadržajniji i bogatiji. U programu naših moto susreta su moto igre, to su znači vožnja spretnosti, vožnja sporosti, defileji ulicama grada. Danas subotnji defile po mjestima gradskog područja u dužini od čak 30 km. A posle toga u predvečernjem terminu, znači u sklopu moto igara, imamo izbor najljepšeg motocikla, izbor najbučnijeg motocikla. Onda između ostalog će biti prisutan u subotnjem terminu i kaskader, to jest izvođač stunt showa. Potporu manifestaciji dali su brojni sponzori, vlada i MUP Županije Posavske kao i grad Orašje. Ove godine i u narednih nekoliko godina očekujemo poveća ulaganja u infrastrukturu, u ovaj kamp, u ovu udrugu, u ove motoriste sa ciljem pojačavanja prevashodno turizma, druženja, ojačavanja, u svakom slučaju na kraju i ekonomskog ojačavanja samog grada. Značaj moto susreta u Orašju u turističkom smislu prepoznala je i federalna ministrica okoliša i turizma Nasiha Pozder. Ja mislim da zaista Posavina kao takva jeste prostor u kojem tranzitni turizam, pa evo i ovakva vrsta turizma, imaju šta da ponude gostima koji dolaze u našu zemlju i da je to prilika koju trebamo ugrabiti i naravno pomoći da ona bude razvijena onoliko koliko to treba da bude. Brojni sadržaji na rasporedu su i sutra, a manifestacija će službeno biti zatvorena u nedjelju u podne. Večeras od 18 sati utakmicama Velež Posušje i Željezničar Tuzla City otvoreno je 30. kolo u nogometnoj Premier ligi. Od 20 sati i 30 minuta u Mostaru Zrinski dočekuje ekipu Širokog Brijega. Sutra su na rasporedu preostala tri susreta, a borac bi se eventualnom pobjedom dodatno približio tituli prvaka. Nakon 30. kola borba za titulu kao i za ostanak mogla bi biti mnogo jasnija. Prvoplasirana ekipa borca sutra od 20 sati i 45 minuta dočekuje momčad Goška koja je 5 bodova iznad zone ispadanja. Ekipa iz Banja Luke pozvala je navijače da im budu podrška jer ih unatoč stanju na ljestvici očekuje težak dvoboj. To je ekipa koja je podigla nivo forme, koja je treća ekipa po osvojenim bodovima u gostima, također i peta ekipa po formi, znači kako gledamo ovih zadnjih pet utakmica, tako da sigurno da očekujemo da će nam opet biti još jedna teška utakmica, ali kao što ste i sami rekli, nama je jedini cilj trofej. Pobjedom u ovoj utakmici borac bi se dodatno približio tituli prvaka. Tako razmišlja i kapetan kluba koji ističe kako im je svaka utakmica finale. Idealna prilika, subota, lijep termin, koliko sam vidio bit će lijepo vrijeme. I evo ja što mogu da prenesem ispred ekipe da stvarno mi očekujemo i nadamo se i upućujemo poziv da dođe što više gledalaca jer mislim da ova ekipa to zaslužuje i svojim igrama i rezultatima, a prvenstveno ponašanjem cijelu sezonu. U borbi za Europu sloga će dočekati momčad Sarajeva koja ovu utakmicu ulazi kao favorit, najviše zbog jako loše forme protivnika. Pobjedom bi Sarajlije skoro osigurale nastup u europskim natjecanjima sljedeće sezone. Utakmica se igra od 16 sati, dok će od 13 sati i 30 minuta Igman gostovati kod već prežaljene Zvijezde 09. Ekipa iz Konjica bi se sa nova tri boda dodatno približila ostanku u društvu najboljih. To je bilo sve u našem dnevniku. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.